Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Dubrovački tjednik, emisiju koja donosi pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama. Položeni vijenci i zapaljene svijeće na spomen obilježjima poginulih branitelja. 11 glasova gradskih vijećnika nije bilo dovoljno za izglasavanje proračuna za sljedeću godinu. Očekuje li Dubrovnik nove izbore? Đuru Kordi i Azizu Suljeviću dodijeljena posthumna odlikovanja. Blagdan Svetog Nikole 1991. u dubrovačkoj povijesti ostaje zapisan kao jedan od najtežih dana. Ipak od tog dana piše se i slavna dubrovačka povijest za koju su zaslužni branitelji grada Svetog Vlaha. Crni petak za hrvatski Dubrovnik, biser hrvatske povijesne baštine, 6. prosinca daleke 1991. ostaje zapamćen zauvijek, a danas, 23 godine kasnije, u sjećanje dozivamo sve one koji su bili i nema ih više, bili djeca koja su lopte i osmijehe zamijenila puškama. Žalosno, tužno i žalosno, ali doslovno smo bili djeca, ja osobno 16 godina, i svega čega sjećam se granata i bilo ih je tona i samo padaju, padaju i padaju. Povodom obilježavanja Dana dubrovačkih branitelja položeni su vijenci i zapaljene svijeće kod spomen križa na groblju Boninovo te kod spomen obilježja na bošnjačkom groblju Boninovo. Sjećamo se njihovih žrtava, zahvaljujemo im njihovim žrtvama, ali smo ispunjeni i ponosom da su ti naši sugrađani pokazali svoje veliko srce, svoju veliku hrabrost u tom trenutku i da su obranili praktično naš grad i pripomogli da se obrani cijela naša država. Na današnji dan predstavnici Dubrovačko-neretvanske županije, grada Dubrovnika, udruga proisteklih iz Domovinskog rata, obitelji stradalnika i mnogi drugi prisjetili su se i poginulih pripadnika policije kao i stradalih vatrogasaca. Zahvaljujemo im na svemu onome što su pridonijeli za Dubrovnik i za Hrvatsku. Nama koji smo evo novi naraštaj i generacije kojima su nam omogućili da slobodno i dišemo i gradimo i radimo, i to se ne smije nikad zaboraviti, treba se prenositi na i sve nove generacije koje dolaze. Tijekom agresorskog napada na Dubrovnik koji je grad Svetoga Vlaha zavio u crno, projektili su razorili staru gradsku jezgru, sponzu, zidine, domove, crkvu Svetog Vlaha, a na Srđu su bili branitelji čija uloga je velika, često i podcijenjena. Jer su ovdje postignuti prvi veliki uspjesi u obrani i kasnije u oslobađanju cijelog ovog područja. Ovdje smo na mjestu na kojem se sjećamo veličanstvene obrane naših branitelja protiv puno brojnije i opremljenije vojske. Sjećanje na sve one koji su dali svoje živote uz zahvalnost njihovim obiteljima. Mi smo ponosni da su to bili naši sugrađani. Branitelji su se i danas s gorčinom u grlu osvrnuli na vrijeme i za sebe, na dane ponosa i slave koji se nepravedno zaboravljaju. Pošla cijela ekipa, idem ja s njima i to je to. Sve skupa zajedno je jedna velika nula. Gospodin premijer se nije obratio. 40 i nešto dana on se nije obratio braniteljima. Ljudi koji su ga postavili na to mjesto 90. godina se nije obratio jednom riječju. Od dana kada je Dubrovnik obranio svoju slobodu, prošle su 23 godine. 19 poginulih branitelja i civila, 60 ozlijeđenih osoba, te svi oni branitelji, djeca, ljudi koji su na prvoj liniji branili svoj grad, našu slobodu i nas, danas su u mislima svih Dubrovkinja i Dubrovčana koji se s posebnim pijetetom i tugom sjećaju. Što vam znači ovaj dan? Znači vam puno. Ova dana mi je sve. Đuru Kordi i Azizu Suljeviću, predsjednik Republike Ivo Josipović, posthumno je dodijelio odlikovanje Red bana Josipa Jelačića za iznimno uspješno zapovijedanje postrojbama Oružanih snaga Republike Hrvatske i osobite vojne zasluge u njihovom ustroju i razvitku. Danas sam tužan i sretan. Tužan što moj otac nije živ, što nije dobio za života, a sretan što ipak dobio.
Htio bih se zahvaliti svima koji su u ovome učestvovali, policijskoj udruzi branitelja 91 koja je išla na njen prijedlog i svima koji su to odobrili. Zahvalio bih se ovoj udrugi policijskih dragovoljaca 91. koja je predložila moga oca i gospodina Suljevića. I ovome momku što je prije mene govorio, on je ovo najviše izgurao. Mislim, nije se niko ni za šta grebao, ali nakon 23 godine ovo jedno priznanje i hvala svima koji su ovdje sudjelovali, ovom gradonačelniku i uredu predsjednika koji nam je danas ovo uručio. 13. sjednica gradskog vijeća započela je sa 15-minutnim kašnjenjem. Sa sjednice su izostale Doris Lepeš-Matić i Dolores Lujić. Pogledajmo najzanimljivije dijelove sa prvog dijela sjednice. Gradonačelnik Vlahušić je prije same sjednice iznad izlaza u gradsku vijećnicu postavio natpis obliti privatorum publica curate, baš kako je nedavno i najavio. Vrijeme za vijećnička pitanja započela su upravo na tu temu. Odakle vam gradonačelniče obraz da postavite iznad vijećnice natpis obliti privatorum publica curate? Svo vrijeme vladanja gradom poredili ste upravo dijametralno suprotnom ponašanju, odnosno privatnim interesima. Tvrtka Vijam u vlasništvu vaše brata na ovaj ili onaj način dobiva poslove od grada. Po gradu se priča da čak porezna uprava obećava vratiti dug temeljem budućih poslova s gradom. Uostalom, nepravomoćno ste osuđeni za zlouporabu položaja na koji se i dan danas nalazite. Pa odakle vam nakon svega toga obraz da mašete krilaticom slavne Dubrovačke republike? Vi u republici ne da ne biste bili knez, što izjavljujete po novinama, nego vam ta država, obzirom na vaše apetite i nepotističko klijentelističko ponašanje, ne bi dala ni mogućnost da se približite vlasti. Ovo obliti privatorum publica curate, prokomentirati na način da je to gospodin gradonačelnik visoko stavio. To može biti iz dva razloga. Prvi razlog što mu je ovo možda danas zadnja sjednica ovog saziva vijeća i kao drugi razlog što on inače gleda uvijek predase, pa onda to on ne vidi i za njega to ne vrijedi. I ovo i tamo natpis je izvanredan, a ja vam predlažem samo u vašu radnu sobu stavite ih nekoliko. I da ste ih tamo prvo stavili, onda bi ovo bilo ovdje apsolutno korektno. Gradonačelnik je imao spreman odgovor. A što se tiče obliti privatorum publica curate, i danas ćemo pričati o tome. To je obaveza za sve one koji ovdje dolaze, a za plaćene dobro ljude koji postavljaju ovakva pitanja, onima će suditi kao uvijek i u svakome od nas dubrovačka javnost. Druga točka dnevnog reda bila je prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Dubrovnika za 2014. godinu. Vlahušić je izjavio i da ne bi smanjivali proračun za 55 milijuna kuna, da Ustavni sud nije odlučio da novac koji se prikuplja od prodaje ulaznica za zidine ne ide u proračun grada Dubrovnika u cijelosti. U našem gradu postoje odgovorne dubrovačke tvrtke i odgovorni dubrovački ljudi koji poštuju obliti privatorum publica curate. Onda bi danas naš proračun sa 530 milijuna, 485 milijuna kuna povećali na 530 milijuna kuna. Ja razumijem vijećnike koji me ne vole. Ja razumijem vijećnike koji me mrze. Ja razumijem one koji čitaju što im je napisano. Ali 400 milijuna kuna donijeti u proračun grada Dubrovnika, promijeniti zakonsku regulativu koja treba biti napravljena ovdje, nešto što će ostati trajno. Stručni osvrt na rebalans dao je i pročelnik Niko Pavlović. Gradski vijećnici iznesenim ipak nisu bili zadovoljni. Vlahušić je dodao i da grad trenutno ima 37 milijuna kuna na računu i niti jedan neplaćeni račun, te da je to uglavnom njegova zasluga. Miošić na to ima komentar. Ovaj grad je možda uspješan zbog ljudi koji rade u njemu, zbog tvrtki koji rade u njemu i zbog čitavog niza drugih faktora. Sigurno gradonačelnik Dubrovnika nije taj koji je napunio proračun grada Dubrovnika. Možda bi neki drugi gradonačelnik uspio taj proračun iz kvalitete rada ljudi koji su proteklih godinu dana radili u ovom gradu, možda bi neki drugi gradonačelnik uspio još bolje popuniti taj proračun. Nakon Miošića i Bupić je komentirao rad gradonačelnika te naglasio kako je bilo nerealno planirati sredstva od naplate ulaznica na zidine u aktualnom proračunu. Vlahušić mu je odgovorio. Kad ste se vi zadlužili za nešto dobro za grad? Možete se sjetiti toga? Bupić na sve ovo odgovara. Znači, imenovano je povjerenstvo koje ne može raditi jer gradonačelnik s dva javna priopćenja sa svojim prijedlozima koje je mogu iznijeti timu za pregovore da ih prenese društvu, istupa u javnost. Potpuno narušava odnose pregovaračke i pregovori daljnjeg smisla nemaju i rezultata neće biti nikakvi.
zahvaljujući nestrpljivosti da gradonačelnik iznese svoje prijedloge i ne daj Bože da budu tuđi, nego da budu njegovi ako budu dobri. Neće biti dobri, neće proći, pričekat ćete dok prođe njihov ugovor, a vjerojatno će prije proći vaš mandat pa će doći do dogovora. Na drugi način nije moguće kad vi ste u igri. Vlahušić mu nije ostao dužan. Ali budite sigurni, gospodine Pupiću, da sam ja i naredni gradonačelnik. I da proračun grada Dubrovnika, kad ja budem prestao biti gradonačelnik, bit će 800 milijuna kuna. Ne 10.000 kuna koliko je sada, nego 20.000 kuna. Jer to ljudi će prepoznati. A vi izađite protiv mene slobodno, pružam vam ruku bilo kada, u bilo kojoj ideji, hoćete kao sam, hoćete kao laburist, hoćete bilo kako drugo, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Na kraju rasprave, rebalans proračuna za 2014. godinu jednoglasno je usvojen. Nakon vijećničkih pitanja i usvajanja rebalansa proračuna za 2014. uslijedilo je i neuspjelo donošenje proračuna za sljedeću godinu. Dubrovnik najvjerojatnije očekuju izbori. Kronologiju rasprave vezane uz proračun donosi kolega Pasko Tomaš. Četvrta točka dnevnog reda jučerašnjeg gradskog vijeća na kojem se raspravljalo o proračunu započela je gradonačelnikovim obrazlaganjem prijedloga proračuna. Naglasio je da je u rujnu pozvao sve političke stranke i građane da daju svoje prijedloge. Prema tome možemo reći da proračun grada Dubrovnika za 2015. godinu je uvažio sve primjedbe građana i uvažio sve primjedbe političkih stranaka. Odgovorio je i svima onima koji za proračun kažu da je planiran nerealno, prenapuhano i neizvedivo. Proračun za 2015. godinu je do zadnje lipe planiran prihodovno korektan. Vlahušić je spomenuo mjere koje se tiču studenata, a planirane su ovim proračunom. Svi studenti iz grada Dubrovnika koji studiraju bilo gdje, u bilo kome sveučilištu, od Požege do Osijeka, od Gospića do Zagreba, od Čakovca do Ploča, od svih visokih i visokih učilišta, imaju pravo 4 puta godišnje na 50% subvencije autobusa. Ako ne idu avionom, ako ne idu svojim osobnim automobilom, idu autobusom. Mislim da je to korektno. Osim studenata, nije zaboravio spomenuti ni plaćanje troškova sportašima koji idu na registrirana natjecanja, te subvencioniranje podstanarstva. Po usvajanju ovog proračuna, ako do njega dođe, ako prevlada razum, onda će svi podstanari grada Dubrovnika imati pravo na iznos od 500 do 1500 kuna. Ukoliko ne bude, neće imati. Pred sam kraj svog izlaganja Vlahušić je izjavio da ako prevladava razum, proračun će biti usvojen. Ukoliko ne bude usvojen, da neće biti ni tih mjera. Nakon gradonačelnika prva za riječ se javila Dubravka Šuica, koja je prije izricanja svog stava zamolila predsjednika gradskog vijeća Nika Bulića da izreče mišljenje kluba vijećnika HDZ-a. Nema nikakvih tajni. Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice, a gospodin Franković, predsjednik odbora, jučer je to obznanio javnosti na presici, jednoglasno je odlučio da Hrvatska demokratska zajednica neće podržati prijedlog proračuna i vijećnici Hrvatske demokratske zajednice dobili su naputak da glasuju protiv prijedloga proračuna za 2015. godinu. Potom je Šuica izrazila svoje mišljenje. Ne mogu vas razveseliti mojim glasom za proračun. Ne mogu vas razveseliti jer HDZ i HDZ teče mojim venama, to moram reći. Ali neću glasovati protiv, bit ću suzdržana, nikome ne mogu pomoći s time, ali bit ću suzdržana jer ne vjerujem da je loš proračun. Ne mogu glasati protiv proračuna jer on nije loš, ali isto tako ne mogu biti ni za. Zbog ovoga što sam rekla, dakle HDZ je moj, HDZ je moja stranka i ja sam od početka, za razliku od mnogih koji su se tu uvaljivali, dolazili, odlazili i tako dalje, ja danas su pravovjerni. Ja želim, dakle, poslati poruku, bit ću suzdržana, iako vjerujem da je proračun puno bolji nego što ga mnogi žele predstaviti. Evo, hvala vam lijepo. Nakon Šuice svoje vrijeme je dobio Igor Miošić, koji je istaknuo kako je rashodovna strana netransparentna, a kako je prihodovna strana još problematičnija. U svom izlaganju još dodaje da neke izjave nije potrebno demantirati, budući su takve da ne prijeti opasnost da bilo kod ko ima i malo zdrave pameti u njih povjeruje. Međutim, potrebno se osvrnuti na nešto drugo, a to je na jedno veoma opasno izvrtanje teza
koje smo mogli čuti u gradonačelnikovom objašnjenju proračuna, pogotovo tamo gdje je vezao proračun za sporazum oko garaže. Garaža nije nešto čime nas se može ucjenjivati da bi izglasali ovaj proračun. Ako je taj sporazum uistinu toliko dobar za sve tri strane, PBZ, grad Dubrovnik i garažu Dubrovnik, onda će sve tri strane biti spremne pričekati konstituiranje nekog novog vijeća da onda postupe po tom, da ga to novo vijeće usvoji i da se postupi po tom sporazumu. Miošić ističe i na nezakonitost u radu ove gradske uprave. Ono što je problem ovog gradonačelnika, osim nedostatka vizije, zapravo nedostatak strateških dokumenata koje je ovaj grad trebao donijeti. Vidim da su se oni sad počeli donositi, nažalost, malo previše kasno. Kad su se počeli se donositi zapravo pod pritiskom između ostalog i naše liste. Govorim o planu upravljanja starom gradskom jezgrom i ostalim strateškim dokumentima koji bi zapravo trebali odrediti smjer kojim ovaj grad treba ići ne narednih 4, nego narednih 20 godina. Gradonačelnik na Miošićeve optužbe ima spreman odgovor. Sad tipo vremena ste bili kod mene sa gospodinom Nikom Pavlovićem, sad tipo vremena iscrpno, direktno, svaku stvar koju smo rekli, rekli ste odlično. Super, nikad bolje. Od zidina pa nadalje. Ima li nešto što ste predložili? Ima li jedan upit? Vrlo dugih sat i pol vremena. Došlo je i do verbalnog obračuna. Koja je to politika za ovaj grad? Razina destrukcije koju unosi lista Srđe grad je bolna za brojne ljude u ovome gradu. Nije za jednu skupinu ljudi koja živi od rente ili od državnog proračuna. Koja ima garantiranu plaću, koja ima zagarantirani prihod, koja ima garantiranu imovinu i koja duboko vrijeđa sve one ljude koji rade od svoga rada. Nakon Vlahušića, Miošić je izrazio potrebu da se vrati za govornicu. Kad smo bili kod vas u uredu, pričali ste nam sat i po, zbrajali ste nam prihodovnu stranu proračuna, gospođa Murati vam je samo dodavala prazne papire da biste mogli ti silne milijone kuna napisati na taj na te papire. Prema tome, nekom drugom gradonačelniku ćemo možda predložiti neke svoje prijedloge. Nakon Miošića uslijedila je pauza i podnošenje amandmana SDP-a. Svi su usvojeni, a SDP-ovci su time indirektno pokazali zadovoljstvo proračunom. U ime Kluba zastupnika Hrvatskih laburista, Matko Bupić izrazio je da oni neće podržati proračun. Smatramo da ne treba dati povjerenje gradonačelniku, za kojega smatramo da je do kraja srozao dignitet institucije gradonačelnika u ovom razdoblju od kad obnaša dužnost. Smatramo da je pogodovao krupnom kapitalu na štetu građana. Smatramo da je prečesto redovito ulazio u sukobe i konflikte i nesporazume s građanima i institucijama. Na takav način ne zamišljamo osobu, instituciju gradonačelnika grada Dubrovnika. To nisu bili jedini razlozi. Postojao je vrlo često i naš gradonačelnik bio u sukobu interesa. Ja ne bih detalje spominjao. Smatramo da je, evo, barem u našim očima, u našem pogledu, izgubio i dosljednost i vjerodostojnost. Gradonačelnik se nije dao. O čemu to govori Klub laburista o srozavanju ugleda? Kako se može srozati ugled ako najveći državnici Europe i Hrvatske redovito dolaze kod vas? I ukoliko redovito u superlativima govore o gradu kome ste vi na čelu? Kome govorite neistine? Kome ćemo povjerovati to? Nakon toga je riječ dobio zamjenik gradonačelnika Željko Raguš, koji se obrušio na Miošića, koji mu je potom i odgovorio. Čovjeka koji dolazi u trapericama na gradsko vijeće, čovjeka koji dobačuje sa klupe, a ne sa govornice, dakle bi se to trebalo reći, ne mogu učiti, bar toliko dostojanstva prema svim građanima koji su vas izabrali, bi trebalo je čovjek imati. Činjenicu da sam uskočio u gradsko vijeće, neću se zbog toga mijenjati. Olga Murati je pozvala vijećnike da se vrate na točku dnevnog reda, a to je proračun, a ne izglašavanje nepovjerenja gradonačelniku. Marijela Marković objasnila je dodatne razloge zašto lista Srđe grad nije za proračun. Ne možemo podržati proračun koji donosi gradonačelnik kojem ne vjerujemo. Ne vjerujemo mu, dakle ništa osobno, nego jednostavno ne vjerujemo gradonačelniku koji je
obećao referendum, referendum nije propisao. Ne vjerujemo gradonačelniku, pa isto tako ni ovom sazivu, onda ovakvom kakvom je gradskog vijeća, koje je iznevjerilo 10.500 glasova koji su na referendumu protiv projekta na Srđu rekli ne, ako je, dakle, nekoliko mjeseci nakon toga je ovo gradsko vijeće zajedno sa gradonačelnikom taj projekt izglasalo. Jednostavno, u ime svih tih ljudi koji su glasali protiv, pa i u ime ljudi koji su na kraju krajeva glasali za nas ovdje, zato smo danas ovdje u vijećnici, mi ovaj proračun nećemo podržati. Maro Kristić iz Laburista kazao je da on misli da je gradonačelnik srozao svoju funkciju, te da... Upravo zbog toga što je on nepravomoćno osuđeni gradonačelnik. I malo prije smo govorili o njegovim kolegama koji posjećuju Dubrovnik brojnim europskim i svjetskim državnicima. Pa tamo kada se to dogodi u tom svijetu o kojem mi govorimo i kojemu se divimo, onda takve kolege automatski iz moralnih razloga podnesu ostavku, on je ipak ostao. To je njegov izbor i to je to. Nisam dao ostavku zato što je suđenje koje još traje i koje će biti ovih dana temeljeno na lažnom svjedočenju odvjetnika Denisa Orlića. Čovjeka koji je slagao da se ikada sa mnom sastao i da sam mu bilo što rekao o načinu na koji će on posuditi novce Dubrovačkom primorju. Odgovorno tvrdim ovdje pred gradskim vijećem, to sam rekao i sudnici, čovjek ima milijone interesa zašto laže. A vi vjerojatno imate iste takve interese zašto to brani. U raspravu se uključila i Mira Buconić koja je poručila Buliću da bi ona na njegovom mjestu dala ostavku na mjesto predsjednika vijeća, a ne bi čekala da se vijeće raspusti. Osim toga, imala je i poruke za vijećnike. Onaj ko ne voli gradonačelnika, nisko je da ga ruši na taj način. Nisko. Nisko. Nije točno jedini način. Vi, ako se ne slažete s proračunom, trebali ste dolaziti kod pročelnika za financije gospodina Nika Pavlovića prije mjesec dana. S njim usaglasiti što se treba. Jedino je gospod Kristić rekao nešto konkretno zašto je protiv toga. Svi vi, nije niko ništa rekao. HDZ kaže proračun je dobar, ali mi nećemo glasati jer imamo nalog od odbora, čuj odbora, da ne glasamo. Ma znate što? Nakon duge rasprave Pavlović je objasnio što bi se moglo dogoditi u slučaju neizglašavanja proračuna. Dodao je i da će se tko zna kad formirati novo gradsko vijeće. Odgovor na to dao mu je Igor Miošić. Ako je maksimalan rok od 60 dana, ko kaže da će on biti 60 dana? I sami ste rekli da je najgori slučaj u Hrvatskoj bio 48 dana. Ja sam siguran da mi imamo dovoljno ovdje saborskih zastupnika i drugih utjecajnih ljudi koji sjede ovdje da mogu urgirati kod vlade da se to riješi tako je, u što kraćem roku. Prema tome stvarno ne vidim ponovno razloga da se javnost, ne vijećnici toliko koliko javnost straši sa ovom sadašnjom situacijom. Ovo je jedna sasvim normalna situacija, zakon je predvidio kako se rješava i kao što sam rekao, moguće je do 1.4. imati formirano gradsko vijeće. Potom je uslijedilo glasovanje. Rezultate je obznanio predsjednik gradskog vijeća. Utvrđujemo da predloženi proračun obzirom na statut grada Dubrovnika i poslovnik koji kaže da prijedlog proračuna mora dobiti natpolovičnu većinu svih vijećnika, a to je 13, nije prihvaćen. Nakon neizglasavanja proračuna Vlahušić je izjavio da će do Božića vijećnicima ponuditi odluku o privremenom financiranju, ali da unatoč tome vjeruje kako Dubrovnik ulazi u prijevremeno predizborno razdoblje. Dubravka Marunčić napustila je Hrvatsku demokratsku zajednicu i donijela odluku o podržavanju proračuna za 2015. Koji su razlozi napuštanja stranke te podržavanja proračuna, donosimo u prilogu. Vrlo svjesno iznijela je svoje stavove do današnja HDZ-ova gradska vijećnica na konferenciji za medije koju je sazvala pola sata prije službene konferencije HDZ-a. Obrazložila je i razloge podržavanja proračuna. Smatram da je ovaj proračun dovoljno dobar, što je najvažnije, da štiti interese građana i grada. On sam po sebi mogao biti daleko bolji, moram priznati. I on će sigurno, što kažu u hodu, trebati pretrpjeti neke značajne izmjene. Potom je najavila i samostalno napuštanje HDZ-a. Činjenicom da se otimam toj stranačkoj disciplini, ovog časa ja napuštam HDZ nakon više od 22 godine. Kaže da odluka nije bila lakano i da sam proračun nije glavni razlog napuštanja stranke. Tvrdi da... Trenutno u gradskom odboru HDZ Dubrovnik funkcionira jedna interesna skupina koja ima svoj plan i program i koji pod svaku cijelu želi
to realizirati. Ta želja se zove mandat zvan čežnja. Predsjednik Dubrovačkog HDZ-a Mato Franković na ove napade odgovara kratko i jednostavno. Vrlo jasno kako i na koji način radi ovaj gradski odbor i ne bih htio odgovarati na prozivke gospođe Marunčić. Još jednom želim joj uspješan daljni politički rad, puno sreće i vjerujem da je za sebe odabrala najbolje. Marunčić je navela i da je bila protiv dubrovačkog dogovora te da je on bio rezultat sastanka Karamarka, Bulića i Vlahušića. Tada su se dogovorili predsjednik HDZ-a Karamarko, gradonačelnik Vlahušić i Nina Bulić da se ide u dubrovački dogovor. Moram priznati da mi se to nije svidilo, tim prije što je i gospođa Šuica bila načelno protiv tog dubrovačkog dogovora. Vrijeme kada se protiv nje vodio postupak pred sudom časti stranke nazvala je jako mučnim. Najgora stvar koju je tada doživjela je što je jedan njen stranački kolega za gradske vijećnike izjavio da su tumor stranke koje treba ustraniti. To treba izdržati. Marunčić objašnjava i zašto se odlučila na ovakav potez. Da ne bude svačana kao dio trgovine. Ovo je moj potez, ovo je moj rat, ako ćemo to tako nazvati. Čak i ne bi. Ovdje je povrijeđeno moje dostojanstvo i moje samopoštovanje. Ne dozvoljavam da mi nitko, pa ni interesne skupine koje su danas u gradskom odboru, da mi to ruši. Odluke Dubravke Marunčić komentirao je i gradonačelnik Andro Vlahušić. To je, gospodin Marunčić je osoba koju ja duboko cijenim zbog svega onoga što je radilo u gradskom vijeću. Kad sam ja bio oporba i kad sam bio gradonačelnik, zastupa stavove, izlazi za govornicu, jedna je od rijetkih koja i govori povremeno i tvrde stvari kojima se može svaditi, ali iza onoga što kaže gospođa Marunčić, ljudi znaju njen stav. Nije za godinu dana, nije za jedno vijeće i nije za jednokratnu upotrebu. Na novinarsko pitanje što Franković misli o potezima bivše stranačke kolegice, on odgovara. Ona je vrlo često u svom istupu znala napomenuti kako je naš gradonačelnik, nazivala ga je Andersenom. Pa vjerujem da mu je, da on je vjerovatno evo, u posljednje vrijeme znao ispričati neku lijepu bajku i uvjeriti je u to da glasa za proračun, a sigurno postoji 370 ili 430 miliona razloga zašto je gospođa Marunčić prihvatila glasati za proračun. Paljenjem blagdanske rasvjete u ponedjeljak je započeo prvi Dubrovački zimski festival. Što nam on još donosi, pogledajmo u prilogu. Dubrovački zimski festival trajaće do 10. siječnja. Program su predstavili gradonačelnik Andro Vlahušić, njegov zamjenik Željko Raguž, direktorica turističke zajednice grada Dubrovnika Romana Vlašić i ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara Ivana Medo Bogdanović. Vlahušić je istaknuo osnovni cilj festivala. Od 1.11. do 31.3. kroz 5 mjeseci, što je kolokvijalno podsezona, zima i predsezona u gradu Dubrovniku, da život u gradu Dubrovniku za same građane grada Dubrovnika bude zanimljiviji, veseliji, da na jednom mjestu mogu vidjeti što će se događati u cijelom tom periodu. Tijekom tog razdoblja Dubrovčanima, ali i gostima grada, ponudit će se 127 različitih programa, a festival će se održavati na ukupno 6 lokacija. Na Pilama, u samostanu Svete Klare, u blizini Orlandovog stupa, unutar Luže, na Peskariji i u Revelinu. Ivana Medo Bogdanović rekla je nešto više o samom programu. Biće znači jako puno raznolikih programa, kulturnih, zabavnih, gastronomskih, bit će radionica za djecu, provodit će se edukacija, jednostavno grad će zaživiti. Željko Raguž vodio je same pripreme za zimski festival te najavio osvjetljenje dosad neosvjetljenih dijelova grada i postavljanje kućica s raznim delicijama između katedrale i crkve Svetog Vlaha, no to nije sve. Ove godine klizalište neće biti prekriveno šatorom, znači bit će otvoreno, ne smije tamo ni sunce, ni kiša, tako da očekujte nešto što do sada niste vidjeli. Pitanje koje smo vam postavili u prošloj emisiji Dubrovačkog tjednika bilo je sviđa li vam se blagdanski izgled Dubrovnika. 42% građana odgovorilo je negativno, dok se blagdanski izgled grada sviđa 58% građana. Naše novo pitanje glasi: podržavate li odluku gradskog vijeća o padu proračuna? Poštovani gledatelji, pratili ste Dubrovački tjednik. Hvala vam na pozornosti i lijepi pozdrav.